Poštovani gledatelji, dobro vam večer i dobrodošli u Zagrebački informativni program. Državna je revizija dostavila svježe podatke, a oni nikako ne idu u prilog zagrebačkom gradonačelniku Milanu Bandiću, jer osim za trakavicu zvanu glomazni otpad, proziva ga se za neobjašnjivo poslovanje ZET-a i još nekoliko područja gdje gradski proračun bilježi opasan minus. Što se događa s gradskim financijama? Nakon izvješća državne revizije, koja pokazuje prilično čudne pojave, ovo se pitaju mnogi. Kome ste sve iz proračunskih zaliha davali novac i za što? Ne razumijem šta za reviziju, ne znam. Pa revizija je otkrila da ima nekih nepravilnosti u proračunu gradskom, da ste davali novac iz proračunskih zaliha koje su namijenjene za izvanredne situacije, da ste davali na neke manifestacije i slično. To trebate pitati šefcu našeg ureda za financije. No, kako doći do spomenute šefice financija? Jučer smo slali upite pa nam nitko nije odgovorio. Odgovorit će vam. Vjerovatno je možda otišla na skijanje. I dok šefica gradskih financija možda skija, podaci državne revizije otkrivaju više od 50 milijuna kuna gubitaka u ZET-u samo u prvih 6 mjeseci 2018. godine, preko 120 milijuna kuna u posljednje 2 godine za popravke tramvaja koje nije obavljao ZET već vanjske tvrtke, preko 20 milijuna kuna rentakar troškova. Tu je još i milijunski ugovor o obradi glomaznog otpada koji se, kažu, godinama produljivao bez postupka javne nabave. Ja nisam šef financija, ja sam gradonačelnik. Ja se bavim vizijom. U ovom trenutku podupirem vladu da radi što bolje, bez koje, bez Stranke rada i solidarnosti ne bi bilo većine i ne bi bilo vlade, i vodim grad Zagreb onako kako najbolje znaju. A što se tiče financija i pravila igre, pravilnostima i nepravilnostima, to trebate pitati resornu pročelnicu. Nakon objave rezultata revizije oglasio se i prvi gradski HNS-ovac Tomislav Stojak, koji se pita što to u ZET-u uopće rade. Ne ulažu u radnike, ne ulažu u njihovu edukaciju, ne ulažu u servise i radionice, ne ulažu u suvremene tehnologije i opremu, ne obnavljaju tramvajske pruge, EU sredstvima koje su im na raspolaganju, ne planiraju niti metra novih pruga. Što onda oni uopće rade? I hoće li netko za propuste odgovarati? Ali mislim da je sve u redu sa zakonom, jer ja svojim suradnicima vjerujem. Gospođa Jasenka Juroš Pećinik, samo sekundu, molim vas, sve ću odgovoriti što me pitati, ono što znam. Mislim da radi pod svoj posao, sukladno zakonu. Pročelnici odgovaraju za poštivanje zakona, a gradonačelnik odgovara za sve u gradu Zagrebu. A izgleda da bi Milan Bandić svoj krug odgovornosti htio i teritorijalno proširiti. Radi se naravno o kandidaturi na nadolazećim predsjedničkim izborima. Ja sam išao 2009. u predsjedničku kandidaturu, sam protiv svih, dobio sam 800 tisuća glasova i 40%. Ako se kandidiram ovaj put, sigurno neću biti sam protiv sviju, to vam mogu reći. Pristiže li Milanu Bandiću nakon nove godine i još zastupnika u svebrojnijim u saborski klub? A to više vi, to vi više šlogate i ti koji će doći u klub, ne ja. Vi ste rekli prije tjedan dana... Pa ja sam rekao samo oni koji dolaze u klub Stranke rada i solidarnosti ne dolaze Milanu Bandiću, nego idu, nije razlog Milan Bandić. Možda dijelon malim, možda 10%, moj šarm i ljepota. No na njegov šarm i ljepotu za sada ne pada donedavna predsjednica Povjerenstva za odlučivanje o sukobu interesa Dalija Orešković, koja se odlučila politički aktivirati. U siječnju tako pokreće stranku antikorupcije, razvoja i transparentnosti, skraćeno START. Pa Dalija Orešković, ja želim puno uspjeha u političkoj karijeri. Samo je žalostno da takva žena koja se bavila politikom i dok je bila vodila Povjerenstvo za sukob interesa i imala političku ambiciju i bila pristrana. Ali to je sve u Hrvatskoj moguće. Tako je da ona je pomagala onima kojima je htjela po svom svjetonazoru. Pred nama je svakako zanimljiva zagrebačka i hrvatska politička godina. Policijski službenici Policijske uprave Zagrebačke dovršili su kriminalističko istraživanje nad 33-godišnjakom zbog sumnje u počinjenje 2 kaznena djela razbojništva i 1 kaznenog djela iznude u pokušaju na štetu 2 žena. Jedne 27-godišnjakinje i 40-godišnjakinje, inače državljanke Republike Srbije. Usumnjičeni je oba puta djelovao na isti način, predstavljao se kao policijski službenik, a kasnije uz prijetnju plinskim pištoljem tražio novac. Na koncu je i sam pao u ruke pravoj policiji, a protiv njega je podignuta kaznena prijava.
Blagdan svete obitelji stanovnici Jelkovca proslavili su misnim slavljem. Predvodio ga je kardinal Josip Bozanić, a zajedno s gradonačelnikom Bandićem najavio je i novu crkvu u ovom dijelu grada. Na dan svete obitelji potrebno je pričati o problemima s kojima se obitelji susreću, pogotovo u smislu sve većeg iseljavanja iz Lijepe naše, te je potrebno reći s čime se sve naši iseljenici suočavaju u drugim zemljama, smatra kardinal Bozanić. Ima primjera gdje istina je problem iseljavanja, ali nekako čini mi se da se malo govori i onome što oni koji su otišli doživljavaju. Upravo sam jučer sreo jednu obitelj koja kaže, evo mi se vraćamo. Nije to onako kako su nam obećavali. I želio bih da i o tom iskustvu se malo više govori. Kardinal smatra kako je val iseljavanja samo jedan od trendova koji je prolazan, te se nada svjetlijoj budućnosti. A boljoj budućnosti nadaju se mnogobrojne obitelji koji su ovaj blagdan stigli proslaviti u skloništu, a prema najavama kardinala mise će uskoro održavati u svojoj novoj crkvi. Došao sam ovamo, ovo je župa svetog Ivana Pavla II. Da župna crkva koju planiramo ovdje graditi, da bude ona spomenik svetom Ivanu Pavlu II. U gradu Zagrebu. Jer on je uistinu zaslužan i za crkvu u Hrvatskoj, i za hrvatski narod, i za hrvatsku državu. Da je sve spremno za novu crkvu, ističe i gradonačelnik. Mi smo ovdje iza leđa skloništa rezervirali 3800 kvadrata zemlje. U Gupu ćemo napraviti u svibnju iduće godine dodatno izgrađenost koliko bude trebalo, koje reče kardinal, iduće godine zakopati kamen temeljac za crkvu Ivanu Pavlu II. Novoj crkvi raduju se i vjernici. Ja očekujem da će to ipak biti ovako kako je danas nadbiskup rekao, da bi to moglo biti sljedeće godine, 25. godišnjicu dolaska Svetog Oca Pape u Hrvatsku. Koliko će vam to značiti? Jako puno, svakako. Čekamo i ja se nadam da to bude stvarno ovako kako je danas rečeno. Bolesna sam i ne možemo izdržati u ovakvim uvjetima. Skoro će se i to promijeniti. Onda ima bolesni, kažem, koji bi i dolazili, jel da? Evo, dolazili bi, ali ne mogu, jer jednostavno nije uvjet, ali opet mi sve izdržimo. Osim crkve u Jelkovcu, Bandić smatra kako bi se uskoro mogla izgraditi i crkva Blaženog Alojzija Stepinca na Savici. A naš prvi večerašnji gost, čovjek je koji već 3 godine vodi Divlje srce Zagreba, radi se naravno o Zagrebačkom zoološkom vrtu. A već i ptice na grani znaju da ne prođe gotovo ni jedan vikend, a da očito odlično uštiman tim zoološkog vrta za građane ne pripremi neku novu zanimljivost. Za kraj godine odlučili smo stoga ugostiti gospodina Damira Skoga, ravnatelja zoološkog vrta. Dobar večer. Dobar večer i hvala vam na lijepim riječima. Naravno. Evo, kao što smo rekli u najavi, zapravo vi već 3 godine vodite Zagrebački zoološki vrt. Pa ja bih htio za početak da mi se malo osvrnete na cijelo to razdoblje. Kako je bilo kad ste tek došli u odnosu na sada? Pa ja prvo volim istaknuti, uvijek zovemo zoološki vrt, a naša ustanova je, osim imena ustanova zoološki vrt, imamo sastavne dijelove azil u Dumovcu, znači sklonište za nezbrinute životinje grada Zagreba, životinjski kutak u Vlaškoj i zoološki vrt grada Zagreba. A prije nekoliko dana smo preuzeli na upravljanje i Novogradsko groblje za kućne ljubimce i krematori. Tako da je prošla godina to bila dosta intenzivna u početku dok nismo mi otvorili restoran, jer ga nismo davali u najam, pa ga sada mi vodimo u zoološkom vrtu. A ova godina će svakako biti sigurno meni zapamćena po tom jednom poslovnom planu kojeg trebamo napraviti i pokrenuti krematorij i groblje. Kako je bilo na početku kad ste tek postali prvi čovjek svega ovoga? Pa u početku je bilo dosta turbulentno, zato jer smo paralelno radili onu najveću modernizaciju zoološkog vrta, fazu 1, gdje je uloženo preko 6 milijuna eura. Tako da je pola zoološkog vrta bilo tih godinu i nešto zatvoreno za javnost. Tako da, ali vjerujem da rezultati
I sama porast broja posjećenosti i sve drugo stvarno se isplatilo to uloženo, a mogu i najaviti da od praktički nove godine počinjemo sa radovima. Znači, zajedno sa javnom ustanovom Park Maksimir, gradom Zagrebom, idemo u novi projekt. Dobili smo na EU fondovima gdje je obnova, recimo, ukratko zagrebačkih Maksimirskih jezera, gdje će tu biti i dio našeg kanala i nove nastambe za Vuka, Risa, Medvjeda, Dabra, jedan CSI za klince i masa toga što ćemo tek predstaviti javnosti, ali ono što prvo radimo da bismo mogli krenuti sa onim famoznim žirafama koje svi toliko očekuju, kojih nije bilo u Zagrebu od 1957. godine. Prvo moramo izgraditi novu nastambu za Vukove kako bismo tamo mogli započeti sa gradnjom i imati jednu takvu prometnicu, jer Afrička savana će biti tako projekt nekih 22 milijuna kuna vrijedan. Ja moram primijetiti da zapravo imate jako, jako dobar tim u Zoološkom vrtu. Hvala. Ne samo i stručan i susretljiv i jako ambiciozan. Hvala vam lijepo. Ja sam vrlo ponosan na naše djelatnike, kako u Zoološkom vrtu, tako i u azilu u Dumovcu. Ove godine ste dio adventa, imali ste zapravo i onda i niz tih adventskih događanja. Da, evo ja sad dolazim iz Zoološkog vrta. Samo podatak da je prošla nedjelja bila 3300 posjetitelja, ova vjerujem da će biti isto tu negdje, a da bismo inače bez ovih aktivnosti, bez toga da smo dio adventa i bez toga da ne radimo do navečer do 8, petkom, subotom i nedjeljom, bili vjerojatno na nekih 400 do 500, ako bi bio vrlo, vrlo lijepi dan, to je tako zimi. No, vjerujem za sada, neko prosječno vrijeme, jedna gruba brojka, mislim da smo ukupno 80% povećali broj posjetitelja za vrijeme adventa. Stvarno fenomenalno. Evo, imali ste nedavno i podjelu božićnih poklona životinjama. Tako je, to radimo uvijek na uskrsni ponedjeljak i na Štefanje smo radili. Bilo je strašno zanimljivo. Naime, što želimo postići sa tim je upravo da djecu više angažiramo. Znači da djeci, jer ono što govorimo, da danas zoološki vrtovi nisu prvenstveno za zabavu, nego da kroz zabavu oni prioriteti kao što su edukacija, zaštita ugroženih vrsta, onda na zabavan način djeca će naučiti taj dan pripremajući te poklone, odnosno omiljenu hranu tih životinja i čime se hrane, i igrati se, i crtati, i svašta. I mi ćemo ih jako lijepo zabaviti i kroz to naučiti mnogo čemu. Imate i popularne noćne ture? Tako je. Sad za vrijeme adventa, znači petak, subotu, nedjelju radimo do 20 sati. To zovemo ih mrak ture. Ali naravno i tijekom dana su one prisutne. Znači onda vas Djed Mraz ili Vilenjak, to su naši zoolozi, vode u jednu tako svečani obilazak zoološkog vrta, ali opet kažem, jedna zabava kroz edukaciju. Ono što još moram spomenuti, imali ste tijekom ove godine u Tropskoj kući, ako se dobro sjećam, svaki vikend posebne radionice za djecu gdje bi uvijek neka druga životinja bila kao gost predavač. Fantastična ideja, dobra je. Hvala vam lijepo. Evo, mogu vam sad i ekskluzivno. Koliko mislite da sve recite? Da, mi gotovo da nema vikenda kada nemamo određene punktove po zoološkom vrtu, ovisno naravno o vremenu, koji se ili odnose na poticanje biološke raznolikosti ili učenje prehrambenih, kažem, navika životinja, ili nešto što je vezano uz dan pandi, uz dan ovoga ili onoga, ili recimo timaritelja. Tako da kroz godinu konstantno radimo na tome. Ali evo, Tropska kuća, koja je jedan od naših starijih objekata, mi smo onaj njezin krak potpuno obnovili ove godine i uskoro će biti predstavljen javnosti i onaj naš komodo varan kojeg smo prije 2,5 godine doveli, koji je rijetko koji zoološki vrt ga ima, on će sada moći biti u puno većoj i ljepšoj nastambi i puno vidljiviji ljudima. A onda će biti i kod tog samog predstavljanja i te nove obnovljenog dijela Tropske kuće, ćemo imati jednu posebnost, ali o tome ne bih dok ne dođe taj dan. O tome kad dođe vrijeme. Još se samo moram sjetiti ove godine kad već radimo mali presjek rada zoološkog vrta za vrijeme svjetskog prvenstva iznimno popularni gibona. Da, to je naš Kent i obitelj koja je i dobila novu prinovu. Imamo i malu Salvadoru, to je ime nadijenuo na Juri Cortez, poznati fotoreporter na kojeg je Mandžukić pao nakon gola. On je bio sa obitelji u posjeti, tu zahvaljujem i Hrvatskoj turističkoj zajednici i njemu ostali smo u kontaktu. Kaže da je to bio najnezaboravniji posjet za Zoološkom vrtu, svašta je cijela obitelj radila, bili su blizu lavova i tu je bio i Dudoš i Menci i tako, bilo nam je divno.
A Kent je meni donio dosta koliko smo mi sretni i to je prvenstveno podrška hrvatske reprezentacije. Ali nažalost Kent nije pogriješio niti jednom. Da, zapravo i čak i ove zadnje poraze predvidio. Tako je, tako je, da. Ja se sjećam i vi i vama puno hvala koliko nas pratite. Mi smo priredili svi ti novinari i kolege koje smo pratili prije svake utakmice i dolazili na prognoziranje. Da. Malo smo priredili zakusku, ali jedna se Kent sve baci u depresiju. I predobar jednostavno. Da. Evo, to bi bilo to. Možda bi još samo volio za kraj da još jedan put istaknemo ono upozorenje oko pirotehničkih sredstava. Evo, čisto znamo da sad ide nova godina. Životinje i pirotehnika ne idu skupa. Pa ne idu. Ne idu i mi uvijek imamo poseban režim u silvestarskoj noći. Znači, prvo ćemo tijekom dana prirediti za djecu od 10 sati ujutro sutra doček nove godine za Antoniju Šolu, Vladimira Štimca. Biće bajkovito i predivno. Ali onda popodne se pripremamo doslovno za silvestarsku noć, dodatno osiguravamo da je tamno životinjama najviše. Što se tiče i zvučnih, ali i svjetlosnih efekata, najgore je povezano. Znači, cijeli taj potez uz Maksimirsku ulicu uvijek imamo poseban tretman životinja kako se ne bi bojale, ali ću ja i sa ove strane našeg azila u Dumovcu apelirati. Naime, mi nažalost svake godine imamo povećani broj izgubljenih pasa. Pasa koji stradaju onda po gradu, koje danima onda vraćamo vlasnicima, sva što je moguće. Ako morate koristiti pirotehniku, pokušajte to napraviti dalje od životinja, nikako ne bacati niti domaćim životinjama, ali pogotovo apeliram i u parku i u Maksimirskoj, probajte malo dalje od zoološkog to raditi. Jasno. Gospodin Skok, hvala vam što ste bili naš zapravo večerašnji gost. Evo, bilo je pravo zadovoljstvo. Hvala vama. A mi idemo dalje. Novogodišnje odluke dobro su poznata tradicija kojoj se svake godine pridaje mnogo pažnje. Ono što svi zasigurno žele je živjeti bolje i kvalitetnije te ulagati više vremena u kretanje i zdravlje. Što je potrebno za uspjeh, te s kojim novogodišnjim odlukama u 2019. ulaze Zagrepčani, saznajte u nastavku. Novogodišnje odluke jedne su od najtežih. Neki od nas prestaju pušiti, drugi se pak odlučuju na više treninga i zdravi život, što nimalo nije lagano. Ali odustati se ne smije, smatra psihijatar Gruden. Kad nam se god nešto u životu loše dogodi, onda trebamo reći, aha, prirodo, Bože, sudbino, kako god hoćemo reći, dal si mi teške zadatke, sad ću ja njega riješiti, pa ću uživati kada ga riješim, a ne ja sam jadan, ja to ne mogu. A jedan od provjerenih recepata je učiti na svojim greškama. Sve što mi se dogodilo, dogodilo se. I neću samo reći, to je prošlost koja se ne može vratiti, nego to je divno učenje. Dakle, uzmimo sve što mi se dogodilo je zapravo škola i da vidim ili to trebam promijeniti ili više ne idem u te vode ili jednostavno s time se moram pomiriti da sam takav. I tako mi trebamo dočekati te dane kada smo sami sa sobom. Na tragu dobrih savjeta odlučili smo upitati naše sugrađane s kojim odlukama ulaze u 2019. ali koje odluke su uspjeli ostvariti. Pa evo, moje novogodišnje odluke su uglavnom one kojih ja se znam da ću se držati. Nikad si ne obećavam nešto što znam da neću moći ispuniti. I realna sam uvijek kad ih radim. Naprimjer, kažem da ću sljedeće godine svakako svake godine učit i da neću pasti nijedan ispit. I evo, do sad je tako bilo. Pa recimo, da, novogodišnja želja je bila jedna, ostvarena da prestanem pušiti. I to sam napravio. Donesite odluku, ustrajte u njoj, ali učite na greškama u godini koja je pred izmakom, jer promijeniti nešto, pogotovo na bolje, definitivno nije nimalo lagano. Prema tome, sretno nam svima. A s nama je u studiju još jedan zanimljiv i radoviđen gost. Prvi čovjek Zagrebačkog šahovskog saveza koji se može pohvaliti s organizacijom najjačeg šahovskog turnira u novijoj hrvatskoj povijesti. Ali ne samo s tim. S nama je gospodin Nenad Škare. Dobar dan. Dobar dan. Evo, gospodine Škare, imali smo zapravo priliku družiti se i nedavno prije početka šahovskog turnira Mira, opet ste nam tu. Ali ja bih za početak krenuo na sljedeći način. Zapravo, vi imate nešto za najaviti, nešto što će se dogoditi vrlo uskoro. 2. siječnja
je 56. već po redu, dakle, takozvani Cuger turnir, ono što se igra, što mi kolokvijalno zovemo Cuger turnir. Zanimljivo je, da, ovaj, koji se svake godine igra uvijek na isti datum. Otvaranje tog turnira, i to je jednodnevni turnir, je ovaj uvijek 2. siječnja i time zagrebački šahisti započinju u stvari svoju šahovsku sezonu i ulaze u novu godinu. Ovaj, riječ je ovaj, dakle, o memorijalu 1. hrvatskog velemajstora Mije Udovčića. Turnir je dosta atraktivan. Na njemu dakle, igrači za cijelu partiju imaju svaki igrač po 3 minute. Još ima i za svaki potez, dakle, dodatak od nekoliko sekundi. Partija se treba završiti u tom roku. Uh-huh. I atraktivno je za publiku i za same šahiste i ne bi vjerovali da u toliko kratkom vremenu šahisti mogu dati vrlo kvalitetne i atraktivne partije. Koliko će sudjelovati? Predviđeno je ove godine 24 igrača. Od toga će, mislim, biti između 12 i 14 velemajstora. Nadalje sudjeluju, dakle, vrhunski igrači hrvatski. Imamo i 2 goste iz inozemstva, velemajstora Vukića iz Bosne i Hercegovine i velemajstora Ruka. Uh-huh. Oni često dolaze i mislim da je čak velemajstor Vukić 20-30 puta nastupio na tom turniru. Zvuči stvarno fantastično, ja sam siguran da će biti atraktivan turnir. No evo, ja bih da se sad malo samo osvrnemo na ovaj šahovski turnir Mira koji je bio u studenom, kao što smo rekli u najavi, zapravo najjači turnir koji smo imali prilike gledati od kad je Hrvatski samostan. Da, to je najjači turnir ikad održan u Hrvatskoj. 12 vrhunskih velemajstora, 6 iz inozemstva, 6 hrvatskih, zaista atraktivno, pravi šahovski događaj koji zaista nismo imali prilike gledati. Vrhunska svjetska elita se ovdje sastala. Organizacija, ja moram reći, prošla je vrlo dobro. Igrači su i svi sudionici su dali pohvale za taj turnir. Iza turnira stoji čak i potpora šahovske federacije, dakle, Evropske šahovske federacije. I mislim da ćemo tu potporu imati i sljedeće godine. Svi su izgledi da ćemo i 2019. godine ponovo vidjeti takav jedan turnir u Zagrebu sa, nadam se, još zvučnim imenima. Fenomenalno. Ove godine je pobjedu odnio indijski indijski velemajstor Amin. Uh-huh. Igrao je stvarno kvalitetno i odlično. Drugoplasirani je bio Francuz Etienne Bacro. Uh-huh. Četvrti, legenda svjetskog šaha, velemajstor Ivančuk. Naš Ivan Šarić je bio odličan četvrti, imao je šansu uključiti se u borbu za 1. mjesto. Nažalost, je u nesretni pol, izgubio je 2 ili 3 kola prije kraja sa velemajstorom Kožulom. Isto jedna zanimljiva partija koji je izgubio šanse da se bori za 1. mjesto. Ali, velim, turnir je bio zanimljiv. Partije se gledale po cijelom svijetu. Zapravo preko interneta. Preko interneta, preko šahovskih portala. Dakle, svi vodeći šahovski svjetski portali su prenosili partiju uživo. Fenomenalno. Dajte mi recite, evo, kad pričamo o šahu i mladima, bar u Zagrebu danas, kakav je interes mlađe populacije za šah? Postoji interes mlađe populacije. Postoji određeni broj šahovskih klubova koji je specijaliziran za rad sa mladim igračima. Postoje i šahovske škole i šahovski treninzi u okviru tih klubova i u okviru Zagrebačkog šahovskog saveza. Pa evo, imamo jednog mladog igrača, Leona Livajića, koji je na pragu osvajanja velemajstorske titule. Dakle, perspektiva 18 godina. Dakle, perspektiva je tu. Naravno, ne može se svake godine izbaciti velemajstor, ali ako bi svaki nekoliko godina Zagrebački šahovski savez, barem svaki 5, uspio izbaciti jednog takvog igrača, jednog takva talenta, onda bi to bilo puno. Što je bitno da bi neko postao dobar šahist? Naravno, treba imati predispozicije neke talente, ali opet? Pa rad. Prije svega rad. I to ne bi ja rekao samo nije ključno rad kroz jedan sustav. On može usmjeriti, on može dati temelje, nego prije svega individualni rad koji svaki takav mladi igrač mora raditi doma, raditi sam na šahu, a onda ga može vrhunski šahovski igrač, vrhunski velemajstor usmjeriti, filtrirati ono što ne valja, ukazati mu na nekakve stvari koje bi trebalo popravljati tako. Ženski šah u Hrvatskoj baš i nije toliko razvijen.
Pa nije toliko razvijen, malo se o njemu i piše, makar natjecanja ima. Natjecanja se odigravaju u gradu Zagrebu, evo, tradicionalno se organizira ekipni kup za ženske, dakle za šahistkinje, za žene, i on je, evo, gotovo svake godine se igra u Zagrebu, hotelu Palas. Postoji još nekoliko šahovskih turnira, u Đakovu, koliko se sjećam, je igran ovaj turnir Čarobni prsten, postoji u Rijeci dosta atraktivan turnir, tako da ima, nešto se i na tom planu događa, počelo se micat, kako se inače u šahu počelo nešto kretati naprijed, tako se nadam da će se i s tim krenuti naprijed. Evo, gospodine Škare, hvala vam puno što ste bili naš večerašnji gost. Ja sam siguran da se i vidimo na turniru 2. siječnja. Biće mi drago. Hvala. Hvala još jednom. Danas do kraja dana pretežno oblačno, samo ponegdje koja kap kiše ili pahulja. Vjetar će biti slab, uglavnom umjeren sjeverni i sjeverozapadni. Najviša dnevna temperatura od 3 do 5 Celzijeva stupnja. Pogledajmo sada kako nas vrijeme očekuje sutra. U ponedjeljak većinom suho i djelomično sunčano, uz umjereni i pojačan sjeverac. Temperatura danja oko 6 ili 7 Celzijevih stupnjeva. U novogodišnjoj noći suho i hladno s temperaturom od minus 3 do 0 Celzijevih stupnjeva. I poštovani gledatelji, to bi bilo sve od nas za večeras. Svakako ostanite uz program Z1 televizije. Doviđenja.